Od nas, vladike Petra, čestnim sveštenikom i počtenim glavarima i starješinama i svijema, voopšte drobnjacima, pozdrav i arhipastirsko je blagoslovenije. Znate kako dohodi k nama vaš vojvoda Vasilij s družinom, budući poslani iz dogovora i soglasja vašega, moleći da među vama sud i uredbu postavimo. I po tome razlogu, eto šiljem k vama mojega sinovca Stanka na moje mjesto, kojemu sam naredio sve što ima s dogovorom vašijeh glavarah činiti, za koristi dobro vaše i vašijeh posljednjih. Nego ćete izabrati sudnike i kulugdžije, ljude razumne i bogobojazne, kako sam vam u prvo moje pismo naredio, koji će pravo po zakletvi sud i pravdu svakome činiti i držati među vama mir i tišinu domaću. Da k mene nijedan ne dohodi na daviju bez pisma mojega sinovca i glavarah od suda, nego svaki neka ide na sud pred glavarima koji će biti za to postavljeni da mir i pravicu čine, među kojima rečeni sinovac moj hoće biti na moje mjesto, također i u svaku ostalu zgodu, gdje bi bilo do potrebe protiv neprijatelja, a ja, ako Bog blagoizvoli, mislim ovdje zimovati gdje se sada nahodim. Toga radi vam pišem, da se najprvo Bogu pomolite i preporučite, pa kada u ljubav kako braća živite i da svoje glavare počitujete i slušate, a pritom da vjerni i usrdni budete k svojemu rodu i otečestvu i k visokoslavnomu vserosijskomu imperatorskomu dvoru, u kome po Bogu sva sreća i blagopolučje naše i svega naroda hristijanskoga stojit. Vpročem, jesam vaš dobroželatelj, u manastiru Ostrog, septembra 30. 1809. Vladika Petar.